Evo, mi kao stranka i ja kao osoba imam potrebu reagirati na nemile događaje i scene koje su se dogodile danas ujutro na Velom vrhu, gdje su se neovlašteno postavljali transparenti i gdje su osobe koje su došle skinuti transparente fizički napadnute i gdje im se prijetilo. To je nešto što je nezamislivo za naš grad, nezamislivo za našu Pulu. Svi znamo da smo u izbornoj kampanji, ja se slažem da je izborna utakmica u tijeku i da je svakome stalo da pobijedi, ali želim iskoristiti priliku da apeliram na sve ljude, na sve volontere, na sve simpatizere, da budemo dostojanstveni u ovoj borbi, u ovoj političkoj utakmici, da zadržimo, da Pula ostane ono što je, po čemu je prepoznata, grad suživota, tolerancije, grad u kojem je apsolutno prihvaćeno svačije mišljenje, pa i ukoliko je mišljenje različito. Želim istaknuti da osobe koje su napadnute, da su upravo na policiji podnose kaznenu prijavu protiv onih koji su to učinili i da će policija utvrditi okolnosti cijelog događaja i što se točno dogodilo. Molim vas da evo, prenesete ovaj apel mene kao zamjenika gradonačelnika, kao predsjednika Pulske podružnice IDS-a, kao nekoga tko se i nalazi u izbornoj utakmici, da svi skupa, ponavljam, zadržimo dostojanstvo i da se sa svačije strane osude neprimjereno ponašanje, neprimjereni događaj sa bilo čije strane da su poduzeti i da su učinjeni. Osobe nezavisne liste, a ponavljam, policija će utvrditi okolnosti, osobe sa nezavisne liste i simpatizeri, volonteri nezavisne liste Filipa Zoričića su neovlašteno postavljali transparente na javnoj površini, što je apsolutno neprimjereno. I djelatnici Herkulaneje i ljudi koji su se našli tamo su željeli te transparente ukloniti, no međutim fizički su napadnuti i upućene su im prijetnje. A kao što sam napomenuo, policija upravo utvrđuje okolnosti zato jer se te osobe nalaze na policiji i podižu prijavu prema osobama koje su to napravile. Ljudi koji su napadnuti su članovi vaše stranke ili ko? Volonteri i djelatnici Herkulaneje. Neko zvijeđen? Evo, ne znam. Policija je, kažem da su na policiji, da će se utvrditi sve okolnosti. Fizički je napadnuta osoba, tu potvrdu imam. I upućene su i prijetnje. I djelatnicima Herkulane i toj osobi. Imate još kakvih pitanja? Može. Hvala vam svima. I jednostavno je neprihvatljivo da se takve scene koje do sad nismo nikada imali prilike vidjeti, mi smo bili u puno izbornih kampanja, bilo je puno izbornih utakmica, takve scene do sad još nisu primijećene, takve scene se još nisu događale nikada u povijesti grada Pule i evo, moram apelirati zaista na sve da se suzdrže od takvih scena, da se suzdrže od takvog ponašanja. Jednostavno, grad Pula nije grad koji je naviknut na takve stvari i na takve nemile događaje gdje se fizički prijeti drugima, gdje se fizički napada druge.